Dječji zborovi Allegro i Sesvetski klinci pozvali su nas na snimanje još jednog glazbenog spota za program Dječje televizije. Djevojčica Leticija ispričala nam je sve o pjesmi. Pjesma se zove Uskršnji zec i u toj pjesmi se radi o dvije djevojčice koje ga traže. Mislim da će se svima svidjeti jako naša pjesma. Marija je već iskusna pjevačica. Iza sebe ima čitav niz nastupa i festivala. Pa, ovo je jako zabavna pjesma, ima puno ritma i mislim da će vam se jako svidjeti. Gdje su sve ovi talentirani zboraši nastupali? Nastupali smo u Lisinskom, na natjecanju Čarobna frula. Sara ima posebnu ulogu u pjesmi. Osim što pjeva, ona pleše i glumi. Ja sam uskršnji zec. Kao i ja iskočim iz jedne rupe i onda počnem stepat. Simpatična djevojčica pleše step već 6 godina. Kako se Sara pripremala za ovu ulogu? Super, pa doma sam malo smišljala koreografiju, malo mi je profesor pomagao. Puno pozdrava Nori i Klari. Pozdravljam sve prijatelje i svi koji su me gledali, mamu i tata i brata. Pozdravljam sve gledatelje Dječje televizije. Uživajte u spotu Uskršnji zeko, a tu pjesmu izvode Allegro Sesvetski klinci i osnovna škola Sesvetska sopnica.